odbornički kandidati i aktivisti Saveza nezavisnih socijaldemokrata danas su organizovali šetnju kroz bijeljinsko naselje Intergraj, tokom koje su u neposrednom kontaktu sa građanima pokušali da dođu do saznanja koje su potrebe stanovnika mjesne zajednice Veljko Lukić. Cilj nam je da preko naših aktivista u malim grupama dođemo do svakog čovjeka, da ih zamolimo za podršku na predstojećim lokalnim izborima kako bismo im mogli vratiti povjerenjem kao odbornici u Skupštini grada i ljudi koji će na neki način odlučivati o politikama u naredne 4 godine. Prethodni naš rad se uglavnom zasnivao na nekom opozicionom djelovanju, na kritikama. Nismo imali priliku da konkretno nešto uradimo, međutim, nakon ovih izbora imat ćemo mogućnost da odradimo neke konkretne stvari i pomognemo poboljšanju života građana u našem gradu. Jedna od bitnih stvari za ovaj dio grada, koje sam i dobio kao informaciju od sugrađana sa ovog područja, pošto sam bio odbornik i u prethodnom sazivu, jeste izgradnja dječjeg vrtića, pošto ovdje vidimo da je jedan od rijetkih dijelova grada gdje populacija naših mlađih sugrađana rapidno raste, što je za svaku pohvalu. Mislim da bi trebali da im nakon izgrađene osnovne škole izgradimo i vrtić, i to će biti jedna od stvari za koje ćemo se ovdje sigurno zalagati. Goran Lazarević, predsjednik Savjeta mjesne zajednice Veljko Lukić, rekao je danas da je Savjet ove mjesne zajednice u prethodnom periodu imao dosta poteškoća u komunikaciji sa gradskom vlašću, te da je situacija u tom smislu dosta relaksiranija od kako se u skupštinskoj većini nalaze odbornici SNSD-a. Ima, kažem vam, dosta zahtjeva koje ističemo godinama i sada, evo, jak optimizam gajimo svi iz Savjeta mjesne zajednice da će ova skupštinska većina okupljena oko SNSD-a kao vodeće i najjače organizacije, političke organizacije u gradu, da će krenuti nešto od toga na realizaciju. Način na koji je organizovana današnja akcija bit će model za direktnu prezentaciju programa SNSD-a u nastavku kampanje, kako bi bile ispoštovane sve epidemiološke mjere. Iz SNSD-a su pozvali birače da izađu na izbore 15. novembra i svoj glas daju kandidatima sa njihove liste, kako bi na najbolji način bili zastupljeni u Skupštini grada Bijeljina.